Rat u Gazi, masakr palestinaca nad židovima, pa masakr židova nad palestincima, malo je odlukao pozornost svijeta s ratnog masakra rusa i ukrajinaca, pa se predsjednik Vladimir Zelenski dosjetio kako će makar na jedan dan ponovno privući pozornost svjetskih medija. Ali u Valkani, mi otremujemo informaciju. U Rusiji, dovgi plan, bliski shid. Druge відvlikanje bude Balkani. Primajmon якщо krajine sveta zaraz partner ніčio ne zrobi, to bude znowu taki vybu. Nama stvarno ne treba Rusija, ali bilo tko drugi pa da se pobrine da ratujemo. Možda ništa drugo ne znamo sami, da nije bilo Beća ili Brisela, ni Stražnicu ne bi znali obrisati, ali za rat nam stvarno nitko drugi ne treba najmanje Rusija. Ima nas sasvim dovoljno i bez Rusa za rat. Ožda međusobno ratuju ovdje Srbi i Hrvati. Ožda međusobno ratuju muslimani i Hrvati. Ožda ratuju Srbi i muslimani. Ožda Hrvati i muslimani ratuju skupa protiv Srba. Ili da Srbi i Hrvati ratuju skupa protiv muslimana. Nema kombinacije koju mi ovdje na Balkanu nismo isprobali. Ako slučajno nema nikoga s kim bi ratovali, lako mi zaratimo sami sa sobom. Hrvati protiv Hrvata, Srbi protiv Srba. Ustaše i Četnici nam dođu kao džoker za rat kad ne znaš s kim bi, zovi džoker. Dakle, da bi se najavio rat na Balkanu, zato stvarno ne trebaju neke posebne informacije s kojima se hvali Zelenski. To kao da je najavio Kišu za music festival u Zagrebu ili grupnjak na Prajdu. Podrazumijeva se, ja. Tih žarišta na našem, u našem neposrednom susjedstvu, nažalost, može, može biti više. Ja ne mogu ovako iz moje perspektive, jer nisam razgovarao s predsjednikom Zelenskih zadnjih dana, dešifrirati na koje on to točno potencijalno žarište mislio. Ne zna je to predsjednik vlade, ko će drugi znati? pa ne mora Plenković više takve stvari ni znati. Sad ima ministra obrane koji kao nešto nešto zna. A na puca, šta mislite? Prvo mislim na Kosovo i na Republiku Srpsku Ukrajino. Apsolutno. Područje Kosova i Srbije Bosna i Hercegovina i Republika Srpska Krajina. A, vidite, bez amonskivanja odgovara naš novi ministar. O, za razliku od premijera zna dešifrirati Zelenskog. kao da je kriptografiju diplomirao, a još nije ni kinezijologiju. A evo, već zna na koji dio Balkana je mislio Zelenski. Na Kosovu i Republiku Srpsku Krajinu. Osim što Republika Srpska Krajina ne postoji još od 1995. Sruši upravo gospodin Anoš sa svojim subacima. Ali dobro, tko će se sad nakon toliko godina sjetiti tko je protiv koga ratovao, koja tvorevina je preživjela, koja propala. Kako rekao smo, ovdje svatko malo neke ratovi, pa evo, ni oni koji su se u njima borili više ne znaju protiv koga su se borili i koju su tu Republiku Srpsku rušili. Gospodin Anošić je naravno mislio na Dodikovu Republiku Srpsku, ali nije mu zamjeriti na lapsusu. Čovjek je u ministarsku fotelju do Slovce došao iz studentske klupe i zbog toga je morao prekinuti studij. Uvidio sam da će moja ministarska funkcija ipak izazvati veliki interes i potencijalno stvarati pritisak profesorima fakulteta na kojem studiram. Stoga sam odlučio zamrznuti studentski status. Eto, čovjek sad ni fakultet ne može u miru završiti. A tamo ga krenulo, nakon 20 godina. Ali to je ono o čemu smo mi pričali u prošloj emisiji. U mandatu Andreja Plenkovića. U Hrvatskoj evo lakše postati ministar nego završiti fakultet. Ovi Plenkovići samo dođu na neki fakultet i privedu čovjeka kojim se onako zgodano učini u neko ministarstvo. Zato vi djeco koje učite i studirate, čuvajte se. Čim vidite neko sumnjivo lice da se mota oko vašeg faksa, udrite po njemu jajima.